jednu stvar koju bi trebali svaki dan izgovoriti, nebitno to, ujutro, popodne ili navečer, kad god bilo. Boli me briga za sve. Radim ono što želim, što hoću i što meni čini sretnim. Znači, možete koristiti bilo koje druge riječi, ali smisao je to. Stvarno, radim sve što želim, što volim, što mene čini sretnim i boli me briga za sve ostalo. Znači, jednostavno, izbaci svu negativnost iz sebe, razmisli, misli na sebe i boli te briga za druge. Jer ako ne misliš ti sama ili sam na sebe, neće niko drugi. Barem jednom na dan, kako god hoćeš okrenuti ove riječi, kako god ti je lakše reći, ali smisao da bude ovaj. Probaj, radi to svaki dan, 10-15 dana, vidit ćeš da će ti biti puno, puno bolje i lakše.